Obilježeno je 66 godina od proboja logoraša iz ustaškog koncentracionog logora Jasenovac u Donjoj Gradini. Zloglasna NDH činila je zločin nad svim osobama drugačije ideologije, vjerske ili nacionalne pripadnosti. Stradanje u Donjoj Gradini i Jasenovcu lekcija je za historiju i čovječanstvo da se ovo stratište nikad ne zaboravi. Osim spomenika u Donjoj Gradini kod Kozarske Dubice, ekseri i žice podsjećaju na zvjersko zločinačko djelo učinjeno nad logorašima Jasenovca na ovom mjestu. U znak sjećanja član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić polaganjem cvijeća na centralnom spomeniku te spomeniku Topola užasa, kao i svečanom akademijom, obilježio je dan logoraša. Mislim da je ljudska obaveza, a pogotovo ako ste na nekoj funkciji i ako nastupate u ime države na ovaj dan doći na ovakva mjesta. Ako je jedan čovjek strada u ime pogrešnog cilja, u ime lošeg cilja, u ime mržnje, to je zločin. Kao da ovaj zločin nije bio dovoljan, u Bosni i Hercegovini se na neki način ponovila historija, i to 95. godine u Srebrenici. Ovdje se desio zločin, u Jasenovcu se desio zločin, u Srebrenici se desio zločin, ljudi su ubijani zbog pogrešne imena, prezimena, religijske pripadnosti, političkog opredjeljenja. Zločin je zločin.